U organizaciji Bošnjačke nacionalne zajednice Pule i Istarske županije ove će se subote 4. studenog u Domu hrvatskih branitelja u Puli održati 9. susret Bošnjaka jugoistočne Europe. Danas je predstavljen program manifestacije. Prema programu u 15 sati održat će se tribina sa okruglim stolom na temu položaj i prava Bošnjaka u regiji, na kojima sudjeluju visoki gosti, gospodin Bahrim Šabani, potpredsjednik Skupštine Republike Kosovo, zatim gospođa Amina Kavazović, savjetnica ministra za ljudska prava Sevlira Hurtića, zatim gospodin Tibor Varga, predsjednik Savjeta za nacionalne manjine, njezina ekscelencija gospođa Elma Kovačević-Bajtal i gospodin Mirze Đoković, potpredsjednik općine Peć. To su sudionici panela. Po završetku tribine u 16 sati sudionici će moći postavljati pitanja. U 18 sati počinje kulturno-zabavni program koji smo ove godine, kao i svake, šarolik je, bit će tu od naše dramske recitatorske sekcije Bosanski Behar do buzetskih bisera iz Buzeta, Kuda Bosna Istarske županije, Kuda Đulistan, i dolaze nam dvije solistice iz Bekuda Sevdah iz Zagreba. Jedna se zove Ajla Muhić i druga je Minela Krakonja. Također, specijalni gosti, uvijek imamo neki gostujući kud, to će biti kud Iki Vin iz Beča, bošnjački kud. Manifestacija je predviđeno da traje do 20 sati i nakon toga je zajednički domjenak. Ova manifestacija je prilika da bošnjačka manjina predstavi svoje običaje, tradiciju i kulturu. Drago nam je da smo mi suport u svim tim našim manifestacijama kulturnog karaktera gdje možemo doprinijeti, pomoći jedni drugima i na kraju krajeva postali smo jedinstveni, znači svi zajedno djelujemo, pomažemo jedni druge od Pule, Labina, Buzeta do Umaga, znači do najzapadnijeg dijela naše prelijepe Istarske županije. Tako da ono što fali jednima, mi nadoknadimo drugima, tako da pomognemo i mogu vam reći da sam kao predsjednik vijeća jako zadovoljan što jedinstveno djelujem i što imamo i mlado vijeće i u dobroj smo sinergiji i mi smo kao koordinatori na ovom području, našem prelijepom poluotoku. Te naše manifestacije, znači, imaju za zadaću da promiču naš kulturni, jezični, nacionalni i vjerski identitet koji u Istri u simbiozi sa ostalim kulturnim identitetima drugih nacionalnih manjina, a posebno i domicilnog stanovništva dolaze do izražaja i mi svi zajedno stvaramo jedan predivni mozaik u ovoj našoj prelijepoj Istarskoj županiji. Ulaz je besplatan, a tribina i kulturno-zabavni program otvoren je za sve. Financijsku potporu u ovoj manifestaciji pružuje grad Pula, Istarska županija te Savjet za nacionalne manjine.